Treći civilizacija i kultura filmski festival je ove godine u Matuljima od 6. do 8. srpnja za ljubitelje dokumentaraca pripremio 10 izvrsnih filmova koji se prikazuju pod vedrim nebom na velikom platnu u amfiteatru. Druga večer završila je izvrsnim filmom Neželjena baština, redateljice Irene Škorić, u kojem se govori o spomenicima Drugog svjetskog rata u Hrvatskoj te njihovim devastacijama i nebrige društva. Organizacijski tim ima u pune ruke posla, u sastavu Igor Paulić, Carmen Ventin i Zoran Ventin. Pogledali su ove godine 1600 filmova, dakle pristiglo je na natječaj trostruko više filmova nego lani. Cilj ovog festivala je stvoriti kako filmsku publiku, potaknuti domaće autore na filmsko stvaralaštvo, upoznati se s ljepotama i kulturom ostalih zemalja. Svi filmovi su titlovani te se mogu pratiti bez jezičnih barijera, a ulaz je besplatan. Zapravo se bira ono što je stvarno najkvalitetnije. To je neki ono bio širi izbor od nekih 40-50 filmova, a onda nam je žiri to sabrao u tih 10 filmova i oni će odlučiti o nagradama. A u žiriju je Siniša Majkus, Vesna Gović i Nikolina Hrga. Oni će odlučivati o najboljem filmu festivala i regionalnom filmu. Treća i posljednja večer započinje sa završnom prezentacijom Foliotovog filmskog kluba na kojem će mali filmaši Matuljske udruge za djecu i mlade Foliot pokazati svoje znanje i umijeće. A predah od dokumentarnog filma poklon je općine Matulji, popularni animirani film Mali princ. Nakon animiranog filma slijede dokumentarci Vrtlari šume, Ovdje nitko ne umire i Ne mrzim te smrti.